Jasno je ko dan, dakle, imali ste činjenicu da je prije nje u mandatu i u prvoj vladi Andreja Plenkovića tu dužnost obnašao ministar Tolušić, pa ministrica Žalac, pa ministar Pavić. Svi troje redom su imali probleme sa zakonom i sa DORH-om. Po prvi put smo imali ministricu koja nije imala takve repove, ali po prvi put smo imali ministricu koja je odbila raditi po nalogu nekakvih podzemnih skupina, koja je to otvoreno komunicirala, koja je dobila prijetnje, citiram, bit će krvi do koljena, i koja je na kraju krajeva kao kuriozitet u povijesti Hrvatske države zatražila, odnosno pomišljala tražiti azil u Briselu. Odgovor premijera, sjetite se slučaja Gabrijele Žalac, branio je tu ministricu unatoč DORH-u, unatoč svim procesima i čuvao je kao člana predsjedništva HDZ-a. A njegov odgovor na probleme ministrice Tramišak, na te prijetnje, na potrebu da komunicira i promišlja o izbjegu iz ove zemlje je bio da nije čuo apsurdnije izjave. To nažalost govori u kojoj mjeri i kako Andrej Plenković bira ministre, po kojem ključu, na kakvim stilom vlada, i to su vam razlozi zašto je ministrica Tramišak smijenjena.